Mjesta za koji trenutak krećemo sa Svečanom akademijom. Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vas da sretna bila, milaka nosi nam slavna, mila si nam ti jedina, mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina, te si Dravo, Savo, teci, niti Dunav silu gubi, sinje more svijetu reci, da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu hrašće bura vije, dok mu mrtve groba krije, dok mu živo srce bije. Dame i gospodo, poštovani gosti i uzvanici, dragi prijatelji, dragi lovci, drago mi je da vas vidimo u velikom broju, u punom Lisinskom. Dobrodošli na Svečanu akademiju u povodu 100. obljetnice Hrvatskog lovačkog saveza. Malo institucija i udruga u ovoj državi može se pohvaliti neprekinutim stoljetnim kontinuitetom rada i postojanja poput Hrvatskog lovačkog saveza koji je utemeljen davne 1925. godine. Naravno, kontinuitet lovstva na ovim našim prostorima seže puno dalje, doslovno u prapovijest. A na početku ove današnje svečanosti prisjetimo se svih hrvatskih branitelja, među kojima su bili i brojni lovci koji su se tijekom Domovinskog rata stavili na raspolaganje u obrani domovine. Minutom šutnje prisjetit ćemo se i svih kolega lovaca koji su preminuli od posljednjeg ovakvog skupa prije 10 godina. Nekim je laka hrvatska zemlja koju su toliko voljeli. Slava im! Miroslav. Jasno. Dame i gospodo, danas Hrvatski lovački savez broji 70.000 lovaca, ljudi koji gotovo svakodnevno borave u šumi, koji se znaju orijentirati u prirodi i koji redovito koriste vatreno oružje. U modernom dobu novih ugroza važno je znati da Hrvatska u svakom trenutku ima na raspolaganju toliko dokazanih domoljuba, dvostruko brojnijih i od vojske i od policije, okupljenih upravo u Hrvatskom lovačkom savezu. A usprkos uvriježenom mišljenju kako lovce zanima isključivo odstrel, mislim da vi u dvorani najbolje znate koliko je to daleko od istine. Naime, lovci su prije svega ljudi koji brinu o prirodi, o prirodnoj ravnoteži u modernim uvjetima. To su ljudi koji
vole druženje, koji u praksi nose hranu na hranilište, koji nose sol na solište, ljudi koji kupuju, uzgajaju i unose divljač u lovište i istovremeno naravno kontroliraju njezinu brojnost sukladno lovno-gospodarskoj osnovi. I nova važna zadaća hrvatskih lovaca je kontrola populacije divljih svinja koje su u uvjetima klimatskih promjena gotovo postale invazivna vrsta koja ulazi u velike gradove. Nažalost, upravo su divlje svinje vektor prijenosa epidemije afričke svinjske kuge. Njihovo brojno stanje u pogođenim županijama vrlo uspješno reduciraju upravo lovci i to sukladno naredbi resornog Ministarstva poljoprivrede. A u Svečanu akademiju uveličili su brojni visoki gosti i uzvanici. Osobito mi je drago da mogu pozdraviti izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, Gorana Kaniškog. Zatim izaslanika predsjednika vlade, potpredsjednika vlade i ministra poljoprivrede, šumarstva i ribarstva Davida Vlajčića. Pozdravljamo izaslanika potpredsjednika vlade, ministra hrvatskih branitelja, državnog tajnika Darka Nekića. A s nama je ovdje u prvim redovima i ministrica zaštite okoliša i zelene tranzicije Marija Vučković. Poseban pozdrav još jednom strastvenom lovcu, ministru znanosti, obrazovanja i mladih Radovanu Fuchsu. Pozdravljamo i državne tajnike Marinka Belju i generala Dragu Matanovića. Drago mi je da su s nama i brojni saborski zastupnici, nadam se da neću nekoga izostaviti. To su Danijela Blažanović, Krunoslav Katičić, Stipan Šašlin, Ivan Bugarin, Ivica Mesić i Loris Peršurić. Pozdravimo ih. A s nama je danas ovdje i predstavnik asocijacije koja predstavlja više od 7 milijuna evropskih lovaca, Cy Griffin. Poseban pozdrav brojnim predstavnicima lovačkih saveza iz zemalja regije koji su nam se pridružili na ovoj svečanoj akademiji, ali iz Europe. S nama je i predstavnica Bavarskog lovačkog saveza. Pozdravimo ih velikim pljeskom. A pozdravimo i savjetnika ministra unutarnjih poslova generala Mladena Markača. Predsjednika Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Republike Hrvatske, general pukovnika Slavka Barića. Pozdravimo sada i jednog od zapovjednika obrane Vukovara, Branka Borkovića, mladog jastreba. Naravno, poseban pozdrav našem domaćinu, predsjedniku Hrvatskog lovačkog saveza Mati Čičku. A s nama su ovdje i brojni predsjednici županijskih lovačkih saveza i više od 1100 lovačkih udruga iz svih krajeva Hrvatske. Poseban pozdrav naravno svima vama koji ste napunili Lisinski. Hvala vam što ste došli na 100. obljetnicu Hrvatskog lovačkog saveza. I na početku red nam je da nam se obrati naš domaćin. Pozivam predsjednika Hrvatskog lovačkog saveza Matu Čička da uzme riječ. Izvolite. Zahvaljujem. Cijenjene dame i gospodo, drage kolegice i kolege lovci, poštovani uzvanici, moram posebno pozdraviti naravno potpredsjednika vlade, izaslanika premijera, našeg resornog ministra gospodina Vlajčića, ministricu Vučković, Fuchsa, sve vas drage goste koji ste došli uveličati ovu našu veliku svečanost. Na početku bih vam se svima htio iskreno zahvaliti na dolasku. Vaša prisutnost potvrđuje koliko Hrvatski lovački savez znači našoj zajednici te koliko nas tradicija povezuje. Povijest lovstva seže duboko u prošlost. Organizirano lovstvo nešto je mlađe, ali osnivanjem saveza 1925. godine hrvatskom lovstvu dana je nova dimenzija. Dimenzija zajedništva, odgovornosti i trajnog očuvanja naših vrijednosti.
Danas stojimo pred 100-godišnjicom Hrvatskog lovačkog saveza, pred stoljećem ponosa, predanosti i rada mnogih generacija, čiji su životi utkani u temelje ove krovne organizacije. S ovog mjesta želim izraziti duboku zahvalnost svima koji su svojim znanjem, trudom i zalaganjem oblikovali naš savez. Članovima, lovačkim udrugama, županijskim savezima, te pojedincima koji su desetljećima nesebično davali svoj doprinos. Upravo ta predanost generacija sačuvala je Hrvatski lovački savez i omogućila mu da bude prepoznat u zemlji i svijetu kao istinski nositelj lovačkih vrijednosti. Ne smijemo zaboraviti ni izazove koje smo prolazili. Posebno želim istaknuti trenutke kada su lovci stali uz branitelje u najtežim trenucima obrane naše domovine. Dali su svoje oružje, dali su svoju snagu, a neki i svoje živote za Hrvatsku. Ta neraskidiva poveznica lovstva i domoljublja trajno je utkana u temelje našeg saveza. Hvala vam svima. Ovaj visoki jubilej, ulazak u novo stoljeće postojanja, nije samo prilika za slavlje. To je trenutak razmišljanja o vrijednostima koji nas povezuju, o odgovornosti koju nosimo, ali i o nasljeđu koje moramo očuvati i prenijeti mlađim naraštajima. Hrvatski lovački savez danas je zajednica svima, zajednica otvorena svima koji dijele naše vrijednosti. Ljubav prema prirodi i lovstvu, poštovanju tradicije i želju za napretkom. Kao novo izabrano vodstvo, predano ćemo raditi na tome da savez bude transparentan, odgovoran i dostupan svakom svom članu. Nastojat ćemo sačuvati sve što je dobro, ali ćemo isto tako imati hrabrosti mijenjati ono što koči razvoj hrvatskog lovstva. Težit ćemo svemu što nas može učiniti još snažnijim i uspješnijim. Pred nama je i zadaća snažnog zastupanja interese hrvatskog lovstva kroz kvalitetne zakonske propise. Lovstvo nije samo tradicija i strast. Ona je važan dio identiteta naše zemlje. Stoga mora biti samostalno, uvažavano i prepoznatljivo u procesima donošenja odluka koje najbolje podržavaju rad lovca u očuvanju prirodne baštine Republike Hrvatske. Danas s ponosom možemo reći 100 godina Hrvatskog lovačkog saveza dokaz je da zajedništvo i ljubav prema lovstvu mogu stvoriti snažnu, stabilnu organizaciju. Pred nama su izazovi, ali i velike prilike. Iskoristimo ih za dobrobit lovca, lovstva i našeg saveza. Samo zajedničkim radom sačuvat ćemo bogato nasljeđe i ostati ponosni pripadnici zajednice koja stoljećima čuva plemenite vrijednosti naše Hrvatske. Neka nas i u budućnosti vode jedinstvo, odgovornost i čast, kako bi bavljenje lovstvom ostalo časno zvanje, a lovac istinski čuvar prirode i domovine. Neka vas čuva dragi Bog i dobra vam kob. Hvala lijepa našem domaćinu, gospodinu Čičku, na ovim toplim riječima dobrodošlice. A sada ćemo, dame i gospodo, pogledati film o Hrvatskom lovačkom savezu, njegovoj prošlosti, njegovoj sadašnjosti i budućnosti. Čovjek lovi od svojih prvih koraka, a lov je oduvijek bio važan segment čovjekovog opstanka i gospodarstva tijekom povijesti. Od grubo nazubljenog kamena preko sjekire, koplja i strijele do puške, s vremenom su se stvarala oružja, profinjene taktike i znanost o lovu, pa se s vremenom čovjeku u lovu pridružuju konj, pas i sokolarske ptice.
Još su stari Rimljani postavili temelje lovnog prava, a pod terminom lov podrazumijeva se uzgoj, zaštita, lov i korištenje divljači i njezinih dijelova. Obuhvaća traženje, prebrojavanje, uzgoj, hranjenje i hvatanje žive divljači. Hrvatska slovi za zemlju bogate lovačke tradicije, raznovrsnih lovnih područja i brojne divljači. Tradicija lova vidljiva je na grbovima hrvatskih plemića i pojedinih regija, te na poštanskim markama i novčanicama. Na izložbi uz 1100. obljetnicu Hrvatskog kraljevstva vidi se da je jedna od najstarijih hrvatskih riječi napisana latiničnim pismom bila sokolar, a navodi se kao titula apricija dvorjanina kralja Petra Krešimira IV. Veliki ljubitelji lova bili su vojskovođa i hrvatski ban Nikola Zrinski, Toma Erdedi, grof Janko Drašković, grofovi Zrinski i Frankopani i Josip Juraj Štrosmajer. Uostalom, tradicija hrvatskog lovstva upisana je u registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. U Hrvatskoj organizirano lovstvo počinje 1881. kada je osnovano Društvo za obranu lova u Kraljevini Hrvatskoj i Slavoniji, na čelu s grofom hrvatskim banom Ladislavom Pejačevićem. 10 godina kasnije zamjenjuje ga Društvo za gajanje lova i ribarstva, koje djeluje do danas, a koje od 1919. na prijedlog doktora Milovana Zoričića postaje Hrvatsko društvo za gajanje lova i ribarstva. Upravo to društvo zaslužno je i za osnivanje Saveza lovačkih društava Hrvatske i Slavonije, preteče Hrvatskog lovačkog saveza, 10. prosinca 1925. godine u Maloj saborskoj dvorani. Doktor Zoričić predsjednik je bio prvih 15 godina, zatim se na čelu saveza izmjenjuju Vladimir Premrov, Milan Horn, Jurica Draušnik, Marijan Cvetković, Karlo Mrazović Gašpar, Zvonko Brkić, Antun Biber Tehek, Kazimir Jelovica, Kamenko Marković, Marko Čurilović, Ivica Kopilović, Josip Fijan, Milan Rukavina Šajn, Ivan Tuškan, Zlatko Pavelić, Đuro Dečak, s 24 godine najdugovječniji predsjednik Saveza, Ivica Budor i od ove godine Mato Čičak. Hrvatski lovački savez i njegovih 70.000 lovaca uz 3.000 lovkinja danas djeluje kroz 1134 društva i 20 županijskih lovačkih saveza i Lovački savez grada Zagreba. Savez predstavlja hrvatsko lovstvo u zemlji i inozemstvu, brine o zaštiti prirode, očuvanju, uzgoju i pravilnom lovu divljači, provodi edukaciju lovaca, lovnika i lovočuvara, ocjenjivača trofeja divljači, izdaje lovačku iskaznicu za domaće i strane lovce. Hrvatska je po bioraznolikosti jedna od najbogatijih zemalja u Europi, s prekrasnim prirodnim ljepotama u 8 nacionalnih parkova i 11 parkova prirode, u kojoj obitava 23.876 životinjskih vrsta i podvrsta, od čega 1.500 zaštićenih vrsta, uključujući ugrožene. Rijetko koja država može se pohvaliti takvim bogatstvom na maloj površini kao Hrvatska, a o svemu tome brinu i lovci. I po zimi, i po ljetu, i po kiši, i po snijegu na ukupno 1095 lovišta, od čega 314 državnih, 778 zajedničkih i 3 privatna, i to na ukupnoj lovnoj površini od 5.400.000 hektara. Brinu o krupnoj i sitnoj divljači. Ogromna zbirka dermopreparata divljači dio je stalnog postava Lovačkog muzeja, otvorenog prije 70 godina. 25. studenoga 1955. godine, a koji je na sadašnjoj adresi u Nazorovoj ulici otvoren 1965. Poticaj je nastao nakon velike svjetske izložbe u Düsseldorfu. Lovački muzej prostire se na oko 1000 četvornih metara nekadašnje vile Volmut, izlažući muzejske eksponate iz područja lovstva i prirodoslovlja, te čuva, sistematizira i izlaže vrijednu baštinu hrvatskih lovaca. Interaktivni pristup zbirkama Lovačkog muzeja putem otvorenog tipa diorama posjetiteljima svih generacija pruža nesvakidašnji ulazak u svijet lovstva. Kada smo u muzeju, podsjetimo, prvo lovačko glasilo, vjesnik prvog općega Hrvatskog društva za gojenje lova i ribarstva, objavljeno je već 1892. i to kao mjesečnik kojeg je 1925. kao svoje glasilo prihvatio novoosnovani savez.
Danas se tiska kao lovački vjesnik, a uz lovački vjesnik lovcima i lovstvom bavi se i časopis Dobra Kob. I Hrvatski lovački savez stoluje u Nazorovoj od 1965. kao i muzej, iako su prvu nekretninu imali u Berislavićevoj ulici. Nakon osamostoljenja Hrvatske 1991. godine Lovački savez Hrvatske istupa iz Lovačkog saveza Jugoslavije, a lovci su odigrali izuzetnu ulogu u Domovinskom ratu, o čemu svjedoči i dugogodišnji predsjednik saveza, pokojni general Đuro Dečak. Nepobitne su činjenice da prvo oružane formacije u dragovoljačkim postrojbama su bili lovci. Naime, ja se sjećam jako dobro kad smo popunjavali one prve redarstvenike i prve akcije koje sam osobno vodio u Domovinskom ratu bile su 1 kalašnjikov i 4 lovačke puške. Prvi poginuli lovac je Stipan Bošnjak, zapovjednik policije u Vinkovcima u onom nesretnom napadu na Borovo selo. Prema tome, u čast njemu i svim poginulim hrvatskim lovcima, Hrvatski lovački savez je podigao spomenik upravo u Vukovaru, gradu heroju. Nakon osamostaljenja postaje i članicom međunarodnih organizacija, Međunarodnog savjeta za lov i očuvanje prirode, Europske asocijacije lovaca i Međunarodne asocijacije za lovno streljaštvo, a čak 2 puta savez je bio domaćin Generalne skupštine CICA. Uz lovstvo, lovci razvijaju i lovno streljaštvo, sportsku disciplinu s kojom ostvaruju odlične rezultate i na međunarodnim natjecanjima. Tako je reprezentacija HLS-a osvojila prvo mjesto u gađanju letećih meta u disciplinama trap i parkur na 17. Europskom prvenstvu u kombiniranom lovnom streljaštvu, koje je po prvi put održano u Hrvatskoj na strelištu u Bzenici. U suradnji s Kinološkim savezom brinu o razvoju kinologije te postižu svjetski vrijedne rezultate na kinološkim natjecanjima diljem svijeta, a možemo se pohvaliti i s nizom svjetskih titula. Lovci posebno slave svog zaštitnika, Svetog Huberta. Već godinama lovačka društva organizirano odlaze na svete mise, očekujući njegovu zaštitu, a već 16 godina na zajedničkoj svetoj misi Lovački savez okuplja lovce iz svih županijskih i gradskog saveza. Ovogodišnje misno slavlje održano je u Sisku, kada je nakon mise napravljena zajednička fotografija okupljenih lovaca ispred bazilike Svetog Kvirina. Potrebe i navike lovaca snažan su poticaj i gospodarstvu, pa su lovački sajmovi također dio dugogodišnje lovačke tradicije, na kojima lovci upoznaju nove proizvode, razmjenjuju iskustva, ali i predstavljaju svoj rad i aktivnosti. Osim toga, Hrvatski lovački savez potiče i razvija lovni turizam. Budućnost lovstva je neupitna, a pred Lovačkim savezom je niz izazova. Čast mi je što sam na čelu tako vrijedne i tradicijom bogate organizacije kao što je Hrvatski lovački savez. Novoizabrano vodstvo u godini velike obljetnice ima zadaću podići transparentnost u radu, osigurati kvalitetnije uvjete za sve lovce i njihove brojne aktivnosti, te time povećati interes među mladima za sve djelatnosti kojima se bavimo, od lovstva i lovnog streljaštva do kinologije i zaštite naše flore i faune, koje nema niko na svijetu. Uz naš pozdrav Dobra Kob, hvala svim lovkinjama i lovcima na svemu što čine za našu zajednicu. Lovstvo je jedan od bitnijih čimbenika u očuvanju ekološke ravnoteže i biološke raznolikosti, pokretač turističke, gospodarske i niza drugih djelatnosti, osobito na ruralnom području, a lovci su nezaobilazni dio društvenog života na lokalnoj i regionalnoj razini. Poštujući svoju lovačku etiku i običaje, lovci će i dalje brinuti o zaštiti i osiguravanju zadovoljavajućih životnih uvjeta za sve vrste divljači kroz prihranu, prehranu, objekte i zdravstvenu zaštitu divljači. Stoga, dragi lovci, Dobra Kob u ostvarenju svih vaših ciljeva. I nakon ovog filma o Hrvatskom lovačkom savezu veliko nam je zadovoljstvo predstaviti djecu dječjeg vrtića Tatjane Marinić, podružnice Tuškanac, koja će danas nastupiti u sklopu zajedničkog programa
suradnje s Lovačkim muzejom. I posebno smo ponosni što djeca u sklopu programa odgoja za održivi razvoj često i rado sudjeluju u tematskim radionicama i edukativnim programima Lovačkog muzeja, gdje kroz igru i iskustvo upoznaju prirodnu i materijalnu baštinu domovine. Danas će nam se djeca predstaviti odjevena, evo ovako prekrasna u šestinske narodne nošnje, te će otplesati i otpjevati 3 kratka dječja folklorna plesa u kojima se na radost svih spominju i životinje. Uživajte u njihovom nastupu. Izvolite. Ty
Da, bravo još jednom za naše male izvođače. Oni uvijek zaslužuju najveći pljesak. Evo, neki bi rado i ostali s nama. Ko zna, možda se ovdje kriju neki budući lovci i lovkinje. Ajde, nagradite ih još jednim velikim pljeskom, zaslužili su. Evo sad je vrijeme, dame i gospodo, da čujemo našeg gosta iz Brisela. Ja pozivam predstavnika asocijacije koja predstavlja više od 7 milijuna europskih lovaca. Pozdravimo Saja Griffina. Mr. Griffin, take the floor, please. So, good morning, everyone. So, on behalf of the European Federation for Hunting and Conservation, it is my pleasure to accept this invitation to speak with you today and to celebrate the 100 years of the Croatian Hunting Association. You're also joining a number of other associations of hunting at national level who are celebrating their 100 years or more. So with this, we have centuries of knowledge and experience, but also celebrating our heritage. And it's not to say that we are old organizations. We are constantly changing. We have some new projects, new ideas, and moving forward. And also, FACE has some 1 or 2 projects with the Croatian Hunting Federation that we're working on just now. And in fact, earlier this year, in March, in Zagreb, we convened the annual members' assembly of all the FACE members. So we had 30 hunting organizations from across Europe in Zagreb to talk about the important matters for hunting. So what are the main issues for us for the management of large carnivores, ensuring that we have game for the future, but also to make sure that we have good data and good monitoring. Because we spent most of our time explaining what hunting is to people who are making the decisions in Brussels. So there are people in Brussels who are making decisions on what we hunt, where we hunt, which ammunition we use. So it's important to have this exchange of knowledge, and we can learn from organizations such as yourself. Also at this meeting in March, we had the chance to visit this fantastic museum that you have in Zagreb, and we saw some photographs of the museum in this presentation just now. And I think that's important, to have a way to communicate with the public, but also to communicate with the young people who we saw just now, to understand that hunting is not just about shooting, but hunting is about understanding of natural history of wildlife. And that's something we need to continue to work on, to make sure that people understand the bigger picture. But I will keep it short. It's a great pleasure to be here. And I'm honored to listen to this meeting, but also to meet more of you this afternoon before I leave back. So finally, congratulations from FACE to this celebration, and I'm wishing you a fantastic day. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Griffin. Gospodin Griffin je rekao da mu je drago što je danas s nama, nama je drago što je on s nama ovdje, a nakon asocijacije europskih lovaca vrijeme je da nam se obrati govornik koji će ovaj skup pozdraviti u ime svih lovačkih saveza i zemalja regije koji su se odazvali na veliki jubilej Hrvatskog lovačkog saveza. Sa sunčane strane Alpa nam stiže predsjednik Lovske zveze Slovenije, Alojz Kovšca. Poštovani predsjedniče Hrvatskog lovačkog saveza, gospodine Mato Čičak, drage hrvatske lovkinje i lovci, uvaženi gosti. Čast mi je i velika privilegija pozdraviti vas na tako velikoj i tako svečanoj prigodi 100. obljetnici hrvatskog lovstva. Dopustite mi da vam se zahvalim u ime svih gostiju iz inozemstva, lovaca iz Lovačkog saveza Slovenije i u svoje ime na pozivu da se danas ovdje okupimo na ovom događaju. Dame i gospodo, lov je oduvijek povezivao ljude i poticao razvoj međusobne komunikacije, koordiniranog djelovanja, skupljanja iskustava i prenošenja znanja. U moderno doba
Lov više nije usmjeren samo na divljač sa namjerom da se ona ulovi. Danas je lov prvenstveno briga za životinjske vrste, ne samo one sa statusom divljači, već i za brojne nelovljene i zaštićene vrste, poput velikih zvijeri, dabrova, vidri i vrsta ptica selica. Lov također uključuje i brigu o životnom okolišu tih životinja i sprječavanje svih onih neželjenih radnji ljudi, pa i društva u cjelini, jer se ono više brine o napretku čovečanstva i profitu, a manje o zdravom okolišu i očuvanju mnogih oblika života. Lovci, nekada osvajači prijestolja životinjskog carstva, danas smo branitelji svojih podanika i zaštitnici njihova životnog prostora. Kao što se divljač slobodno kreće, ne mareći za linije na kartama koje ljudi nazivaju granicama, tako i lovačko prijateljstvo i suradnja grade mostove između naroda, nadjačavajući političke odluke i ekonomske interese. Lik i djelo svih lovaca u ovom dijelu Europe cijeni se zbog stručne i znanstvene utemeljenosti lova, poštivanja etičkih načela i ponašanja lovaca u lovištu izvan njega, ali svakako i zbog pozitivnog lovačkog odnosa prema društvu i svim dijelovima prirode. Ovdje, hrvatski prijatelji, imate što sa ponosom pokazati, a mi svi imamo čast to podijeliti sa vama. Danas i nije rijetkost biti 100-godišnjak, ali biti vitalan svih tih godina, biti pun energije, imati jasne ciljeve i vizije pred sobom nije nešto što je dano svima, a takav je danas Hrvatski lovački savez i takvi ste danas hrvatske lovkinje i lovci, naši dragi cijenjeni susjedi i prijatelji. U ime današnjeg velikog jubileja želimo vam sljedećih 100 godina uspjeha u radu, predanosti u očuvanju divljači, prirode i lova, zdravog i otvorenog druženja među lovcima, unutar domovine i preko njenih granica. I na kraju puno lovačkih užitaka. Čestitamo i dobra vam kov. Hvala vam lijepa. Nakon govora predsjednika Lovske zveze Slovenije, koji se obratio u ime svih nazočnih predstavnika lovačkih udruga, odnosno saveza iz okolnih zemalja, odnosno europskih zemalja, slijedi još jedno glazbeno iznenađenje. Naime, čućemo tamburaški sastav Mileni, koji je nastao prije 22 godine u Slavonskom Brodu, kad se okupila grupa mladih zaljubljenika u tamburašku glazbu i odlučila oformiti bend. Momci su i lovci, to je posebno važno znati. Skladbe su lovačke tematike, svi ih znate, pa onda možete i zapjevati. Dame i gospodo, Mileni, uživajte. Lovci, pjevači, glazba.
kišama. Bog nek te čuva od svakog zla i dok se magle proplako vuku, lovačka truba navještalo za oko bistro i mirnu luku. Hrvatski lovče dobra ti krug. Svako te lovište hrvatsko zna, šumska te vila ognjem krstila, od Rita Kopačkog do Jadrana. Pucaj tvoje puške, budi svitanja, i dok se magle propakom vuku, lovačka truba navještalo za oko bistro i mirnu ruku. Hrvatski lovče dobra ti go, za oko bistro i mirnu ruku. Hrvatski lovče dobra ti go. Najljepša je radost kad se lovac skida, kad u zoru krene u boru. Djevojka garava sa prozora svoga, kad poželi sreću u lovu. Djevojka garava sa prozora svoga, kad poželi sreću u lovu. Goro, goro čara, najljepša goro stara, lijepo je biti lovac ovoga našeg kraja. Neka jelen bježi i plaka srna mala, a ja ću lovit sreću djevojci sa usana. Neka jelen lovi, ko šutu gori, nek se pare zvijeri i ptice. A ja ću loviti po malenom selu, cure snaše i udovice. A ja ću loviti po malenom selu, cure snaše i udovice. Goro, goro čarna, najljepša goro stara, lijepo je biti lovac ovoga našeg kraja. Neka jelen bježi i plaka srna mala, a ja ću lovit sreću djevojci sa usana.
šta će meni ptica, ptica jarebica, kad ja čujem djevojaka glas. A iz 7. sela udovica bijela, rujno vino točit će za nas. A iz 7. sela udovica bijela, rujno vino točit će za nas. Goro, goro žara, najljepša goro stara, lijepo je biti lovac ovoga našeg kraja. Neka jelen bježi i plaka srna mala, a ja ću lovit sreću djevojci sa usana. A ja ću lovit sreću djevojci sa usana. Hvala lijepa. Hvala još jednom momcima iz tamburaškog sastava Mileni, a sada je vrijeme da nam se obrati izaslanik predsjednika vlade na ovom velikom jubileju. Da, s nama je resorni ministar koji se u kontroli populacije divljih svinja, koje su vektor širenja epidemije afričke svinjske kuge, u potpunosti oslonio na nas lovce. I nije pogriješio, jer od početka godine pa do početka lovne sezone odstreljeno je više od 10.000 divljih svinja. A otkako su ove sezone krenuli prigonski lovovi, to vi najbolje znate, taj broj je uvelike rastao. Dame i gospodo, izaslanik predsjednika vlade, potpredsjednik vlade, ministar poljoprivrede, šumarstva i ribarstva, David Vlajčić. Dobar dan svima. Već smo na 14.000 skoro. 14.000? Da. Ja ne mogu bez ovog dojma kojem se ne mogu oteti i ovih naših klinaca i klinceza koji su bili sad tu. Zaista jedan veliki pljesak za njih vas molim. Nadam se da nas čuju. Roditelji i odgajatelji zaista mogu biti ponosni. Nadam se da je među njima nekoliko budućih lovaca i lovkinja. Dakle, poštovane lovkinje i lovci, predstavnici Hrvatskog lovačkog saveza, lovačkih društava, županijskih lovačkih saveza, cijenjeni uzvanici i izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, gospodine Kaniški, saborski zastupnici, više vas je, dragi državni tajnici. Sa mnom su, dakle, danas je jak sastav Ministarstva poljoprivrede, savjetnik, zapovjednik mog Vukovara, gospodin Borković, državni tajnik Beljo, Matijević i Majdak. Danas su tu predstavnici vlade, kolega Fuchs i kolegica Vučković. Poštovani svi, sve skupa vas lijepo pozdravljam. Velika čast i zadovoljstvo mi je u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, i u svoje osobno ime pozdraviti vas na ovakvom jednom velikom skupu u čast 100 godina Hrvatskog lovačkog saveza, neprekinutog rada i djelovanja. Obilježavamo, dakle, stoljeće kontinuirane predanosti očuvanju prirode, zaštiti biološke raznolikosti i njegovanju lovačke tradicije. Rekli smo 70.000 lovaca, 3.000 lovkinja koji kroz svoje udruge i saveze zaista predstavljaju jednu razgranatu mrežu na terenu posvećenu očuvanju divljači i prirode i staništa u Republici Hrvatskoj. I upravo zato Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva, ribarstva kao resorno i nadležno u savezu vidi strateškog partnera u očuvanju sadašnje razine zaštićenosti divljači. I dopustite mi da naglasim 3 ključna područja kojima je to partnerstvo bilo posebno važno. Dakle, kada govorimo o osiguranju šteta od divljači nastalih u prometu, ministarstvo je donijelo odluku o izravnom financiranju sredstava Hrvatskom lovačkom savezu namijenjenim za financiranju, dakle, šteta nastalih od divljači u prometu. Radi se o gotovo 550.000 eura mjesečno, no zbog povećanja cijena
dijelova vozila i sati rada popravaka, taj iznos se gotovo popeo na 1.300.000 eura mjesečno, odnosno preko 15 milijuna eura godišnje. Ova odluka zaista pokazuje koliko brinemo o lovstvu, lovcima i poduzimamo sve vezano uz opstojnost lovačkih društava. Drugo, ono zbog čega osobno sam danas ovdje htio stati pred sve vas je borba protiv afričke svinjske kuge, gdje ćeš bolje prigode nego se na ovakvoj jednoj velikom skupu zahvaliti veterinarima na veterinarskim danima u Splitu i na obljetnici Veterinarskog fakulteta, vama upravo na obilježavanju blagdana Svetog Huberta i danas ovdje. Jedno veliko hvala u ime Vlade Republike Hrvatske. Dakle, pokazali ste kao i u vremenu Domovinskog rata kako ste prva i najsnažnija obrambena linija. Rekli smo gotovo 11.000 odstreljenih divljih svinja u onom ključnom trenutku od početka lovne godine. Za usporedbu 2023. 24. su bile na otprilike 5.500 odstreljenih divljih svinja. Mi smo u jednoj ovoj akciji odstrelili gotovo jednako kao u 2 godine, što dovoljno govori koliko su lovci, županijski lovački savezi kojima smo intenzivno radili u okviru Nacionalnog kriznog stožera, ozbiljno shvatili svoju ulogu i na tome vam se najiskrenije zahvaljujem. Dakle, proveli smo niz mjera, među njima je i povećana naknada za odstrel divlje svinje po repu sa 80 na 100 eura i već smo isplatili preko 50.000 eura. Treće, podrška lovnoj tradiciji i identitetu, dakle blagdan Svetog Huberta smo obilježili uz sufinanciranje Ministarstva poljoprivrede u iznosu od 30.000 eura. No, pred nama je mnogo posla, od smanjenja šteta na usjevima i prometnicama do razvoja lovnog turizma koji može biti snažan poticaj ruralnom razvoju. I upravo zato svi zajedno radimo na novom zakonu o lovstvu u suradnji... Možda sam sa zakonom trebao početi, no djeca su na prvom mjestu ipak. Dakle, Zakon o lovstvu koji doslovno radimo zajednički sa svima vama je u nekakvoj završnoj finalizaciji na mišljenjima kod kolega ministara i on će vrlo brzo uskoro u saborsku proceduru, a glavna i jedina intencija je jačanja domaćih domicilnih lovačkih udruga, jer ste vi ona brana koja čuva naše prostore i to tako treba i biti. Zajedno ćemo nastaviti čuvati prirodu, ništa manja vaša uloga u očuvanju prirode, sigurnosti građana, stočarstva i poljoprivrede. Iskreno čestitam Hrvatskom lovačkom savezu, svima vama lovcima, 100 godina neprekinutog djelovanja, rada, čuvanja hrvatske granice i svega što činite za Republiku Hrvatsku. Dobra kob, no iskreno volim više onu uz Božju pomoć i puno zdravlja. Svima vam želim puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala lijepo. Hvala ministru i vama. Evo čuli ste rad na novom zakonu o lovstvu, posebno će se pratiti. A sada bih pozvala i posljednjeg govornika na ovoj svečanoj akademiji. Pozdravimo izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, saborskog zastupnika Gorana Kaniškog. Poštovane dame i gospodo uzvanici, gospodine potpredsjedniče Vlade Republike Hrvatske, poštovana ministrice, poštovani ministre, saborski zastupnici, državni tajnici, drage kolegice, lovkinje i lovci, uvaženi članovi Hrvatskog lovačkog saveza predvođeni našim predsjednikom Matom Čičkom. Evo danas mi je čast i veliko zadovoljstvo da vas pozdravim u ime predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Gordana Jandrokovića i da vam uputim iskrene čestitke povodom vrlo važnih jubileja. Povodom prije svega 100. obljetnice Hrvatskog lovačkog saveza, ali i 70. obljetnice našeg lovačkog muzeja. 100 godina djelovanja jedne organizacije nije tek broj. To je simbol ustrajnosti, predanosti i odgovornosti. To je stoljeća rada brojnih naraštaja lovaca koji su svojim znanjem, trudom i ljubavlju prema prirodi izgradili prije svega ugled našeg lovstva, ne samo u Hrvatskoj, nego vidimo da i šire. Ove godine obilježavamo i obljetnicu Lovačkog muzeja. Mjesta koje čuva naš identitet, našu tradiciju
i našu nikad do kraja ispričanu priču o suživotu čovjeka i prirode. Kao lovac dobro znam da lovstvo nije samo rekreacija, nije ni samo tradicija. Lovstvo je poziv. Ono je posebna vrsta odnosa prema prirodi, prema divljači i prema čovjeku. To je čast, ali i velika odgovornost. U današnjem modernom svijetu pred lovce se postavljaju sve veći izazovi. Klimatske promjene, širenje bolesti divljači, evo primjerice ASK, moderna tehnologija, rast urbanih sredina, a nerijetko i najčešće nerazumijevanje onih koji ne poznaju naš poziv. Sve to čini našu zadaću zahtjevnijom nego ikada prije u povijesti. No upravo je zato uloga lovaca još važnija. Lovci, i to želim posebno naglasiti, su najveći zaštitnici prirode. Tko više od lovaca poznaje šumu, njene staze, vodotoke, godišnje cikluse, hranilišta i skloništa? Tko više od lovaca brine o pravilnoj brojnosti divljači, o njenom zdravlju, sigurnosti, o sprečavanju šteta u poljoprivredi? Lovci žive prirodu i zato je štite. Lovstvo je duboko ukorijenjeno u hrvatski identitet. Ono je spoj tradicije, znanosti i odgovornog gospodarenja prirodnim bogatstvima. To je prostor gdje se susreću generacije, od iskusnih lovaca pa do mladih entuzijasta koji lovstvu pronalaze smisao, disciplinu i povezanost. Hrvatski lovački savez kroz 100 godina postojanja dokazao je svoju ključnu ulogu u oblikovanju lovstva kao organiziranog, stručnog i društveno važnog segmenta hrvatskog života. Naš se svijet, evo vidimo, ubrzano mijenja, ali zahvaljujući Lovačkom savezu, lovstvo ostaje postojano, utemeljeno na znanju, etici i poštivanju prirode. Dragi prijatelji, danas slavimo predanost lovaca, naš rad i ljubav prema prirodi. Slavimo sve ono što smo postigli i sve ono što ćemo tek postići. Pred savezom i njegovim novim vodstvom su novi izazovi. Oni nisu nimalo laki. Ali uvjeren sam da će Hrvatski lovački savez, baš kao i u proteklih 100 godina, biti stup stručnosti, tradicije i odgovornog upravljanja našim bogatim prirodnim nasljeđem. U ime predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Gordana Jandrokovića, još jednom čestitam na iznimnim obljetnicama. Ujedno, evo, pozdravljam i najavu gospodina potpredsjednika Vlade i ministra poljoprivrede oko novog zakona o lovstvu. Evo ovdje nazočni kolege zastupnici koji su ujedno i lovci, željno iščekujemo taj prijedlog zakona u Saboru da isti obranimo i da evo tu da je jedan veliki dar povodom 100. obljetnice Hrvatskog lovačkog saveza. Neka hrvatske lovce i dalje vodi hrabrost, znanje i ljubav prema prirodi. Vrijednosti koje su stoljeće postojanja Hrvatskog lovačkog saveza učinile zaista posebnim. Živjeli i dobra kopa. Hvala lijepa, gospodine Kolinski. Dođite, pridružite nam se ovdje, nismo gotovi. Dakle, izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora, dame i gospodo, stigli smo naime do trenutka dodjele zahvalnice Hrvatskog lovačkog saveza na nesebičnoj potpori u razvoju hrvatskog lovstva. Ja pozivam i predsjednika HLS-a Matu Čička da mi se pridruži kako bi uručio ove zahvalnice. Naime, izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora primit će prvu zahvalnicu danas. A ja bih iskoristio prilike da mu se odmah i zahvalim i na ovoj potpori koju će dati novom zakonu kad ga potpredsjednik Vlajčić uputi u Sabor. Imamo već ovdje neki 10 glasova riješeno, jel? Da, dobro. Nadamo se da će ispraviti mnoge nelogičnosti i nejasnoće koje su do sada bile u zakonu. Molim vas, jedan veliki pljesak za to. Treba nam novi zakon. Hvala lijepo gospodinu Kaniškom. Ostanite još malo, naime nekoliko je zahvalnica koje ćemo dodijeliti u ovome bloku. Pozivam sada i potpredsjednika Vlade i ministra poljoprivrede, šumarstva i ribarstva Davida Vlajčića koji preuzima zahvalnicu u ime Vlade Republike Hrvatske. Pozivam izaslanika potpredsjednika Vlade, ministra hrvatskih branitelja, državnog tajnika Darka Nekića da preuzme zahvalnicu za potpredsjednika Tomu Medveda. Pozivam sada i ministricu zaštite okoliša i zelene tranzicije Mariju Vučković, koja zahvalnicu preuzima za sve učinjeno na potpori u razvoju hrvatskog lovstva. Izvolite. Valja napomenuti da je Marija Vučković kao ministrica poljoprivrede puno učinila za hrvatsko lovstvo, osobito u pitanju rješavanja šteta, što u prometnicama, što naravno na poljoprivrednim površinama. To zaslužuje jedan veliki pljesak. A sada pozivam ministra znanosti, obrazovanja i mladih Radovana Fuchsa da preuzme zahvalnicu. Ministre, izvolite.
Pozivamo i predstavnika asocijacije koja predstavlja više od 7 milijuna europskih lovaca, Saja Griffina, da nam se ovdje pridruži. Dakle, Cy Griffin preuzima u ime asocijacije FACE ovo priznanje, ovu zahvalnicu Hrvatskog lovačkog saveza u povodu 100. godišnjice njegova utemeljenja. Evo prilike za fotoreportere, dakle zajednička fotografija svih dobitnika zahvalnica za ovu priliku laureata. Hvala lijepa dobitnicima. Našeg predsjednika Čička molim da ostane s nama na pozornici jer je stiglo vrijeme za još jednu dodjelu koja je u stvari prava poslastica u svijetu filatelije. Uvodno smo čuli da je malo institucija u Hrvatskoj koje se mogu pohvaliti proslavom 100 godina neprekidnog rada, evo stalno to spominjemo. Upravo tim povodom Hrvatska pošta izdala je posebnu poštansku marku autorice Alenke Lalić. Pozivam člana uprave Hrvatske pošte Miroslava Matešića da novu poštansku marku simbolično uruči predsjedniku Mati Čičku. Evo, molim vas još jednom veliki pljesak za ovu poštansku marku koja je trajnom obilježena 100. obljetnica Hrvatskog lovačkog saveza u svijetu filatelije. Tako je, bit će to traženo izdanje. Hvala lijepa predsjedniku, hvala lijepa i gospodinu Matešiću. Dame i gospodo, mi smo ovim stigli do velikog finala Svečane akademije u povodu 100. obljetnice Hrvatskog lovačkog saveza. Prije nego krenemo na posljednji glazbeni blok ove svečanosti, ja vas podsjećam da su u predvoru dvorane organizirane izložbe raznih lovačkih aktivnosti, dakle od kinologije preko streljaštva sve do sokolarstva. A tu je i prezentacija nakladništva Hrvatskog lovačkog saveza, kao i izložba preparata Glasovitog lovačkog muzeja. Evo, čuli smo, tim postavom impresionirani su i naši gosti iz inozemstva. Bićemo i mi, pogledat ćemo poslije, a za kraj naravno klapska pisma. Klapa Sveti Hubert je jedina aktivna lovačka klapa u Hrvatskoj, osnovana 2022. godine. Momci nam dolaze iz Šibenika, riječ je o 7 prijatelja, članova šibenskih lovačkih udruga koji zajedno love na području Šibensko-kninske županije i svaki se tjedan okupljaju naravno uz dobru pismu i druženje. A ima li boljeg recepta za dugi, sretan život? Uživajte uz klapu Sveti Hubert. Uživajte. Najveća slast, kad bi ljudi moj život znali, svi bi redom lovci postali. Uživanje na sve strane svud, ima ljepše, ima bolje tu. Zec, lisica, jarebica, divlja patka, prepelica, pa i golub, i grlica, i pokoja djevojčica. Zec, lisica, jarebica, divlja patka, prepelica, pa i golub, i grlica, i pokoja djevojčica. Kad ujutro u lov
sam sretan pođen u lovnja. Kad bi ljudi moj život znali, ma svi bi redom lovci postali. Uživanje na sve strane svud, ima ljepše, ima bolje kud. Zec, lisica, jarebica, divlja patka, prepelica, pa i golub i grlica, i pokoja djevojčica. Zec, lisica, jarebica, divlja patka, prepelica, pa i golub i grlica, i pokoja djevojčica. Pa i golub i grlica, i pokoja djevojčica. Dvoje se milovalo drago, Stoša cura i Ivane mlado. Otkuda je Ivan dolazio, svojoj Stoši darove nosio. Otkuda je Ivan dolazio, svojoj Stoši darove nosio. Iz navigacije nosio i naranče, je naranče Stoši su najdraže. Iz kotara kruške i jabuke, nosi Ivan Stoši pune ruke. Iz kotara kruške i jabuke, nosi Ivan Stoši pune ruke. Stoše majci, svilu bi ukrala, na bazaru svilu bi prodala, a za svilu šta bi uvatila, Ivanu bi duvana kupila. Stoše majci, svilu bi ukrala, na bazaru svilu bi prodala, a za svilu šta bi uvatila, Ivanu bi duvana kupila. Iz navigacije nosio i naranče, jer naranče Stoši su najdraže. Iz kotara kruške i jabuke, nosi Ivan Stoši pune ruke. Iz kotara kruške i jabuke, nosi Ivan Stoši pune ruke. Stoše majci, svilu bi ukrala, na bazaru svilu bi prodala, a za svilu šta bi uvatila, Ivanu bi duvana kupila. Dvoje se milovalo drago, Stoša cura i Ivane mlado.
Bravo za momke iz Klape, Sveti Hubert, sjajni su. Je, odlično. Dajte ih još jednom, nagradite. Došli su nam iz Šibenika. Mi smo, dame i gospodo, stigli do kraja. Meni je osobito drago da sam uspio ući u odijelo u kojem sam prije 10 godina na ovom istom mjestu vodio 90 godina Hrvatskog lovačkog saveza. I meni je osobito drago da sam u društvu ovoliko lovaca, pa i tebe, Mislave, voditelja lovca. Jedino me sada zanima kada si ovo rekao, hoćeš li moći ovo djelo ući i za 10 godina? Ko zna što će biti za 10 godina. Sad sam malo bio u strahu jer je postala realna opasnost da ovaj gumb odleti nekom u oko u prvom redu. A tu su nam ministri. Da, državni tajnik Nekić, ministar Vlajčić mi je na liniji paljbenoj, ne bi bilo dobro. Ali evo, izdržali smo, na kraju smo. Izdržali smo i gotovo je, možeš se raskopčati. Možete i vi, dragi gledatelji, uživati u ostatku ovoga dana. Naime, ovim zaključujemo svečanu akademiju u povodu 100. obljetnice Hrvatskog lovačkog saveza. I naravno, svi ste pozvani na neformalni dio druženja u domjenak u predvorju dvorane. Uživajte u druženju, uživajte u domjenku, to mi lovci barem znamo. Hvala vam lijepa i sretna vam 100. obljetnica Hrvatskog lovačkog saveza. Sretna!